Posebna zahvala hrvatskim braniteljima. Jutro smo položili vijenac i prisjetili se svih onih koji su u ovom kraju dali ogromnu žrtvu za hrvatsku slobodu. Drago mi je da je s nama ovdje i jedan Markač, koji da još jednom pozdravljam sa svim hrvatskim braniteljima, hrvatskim braniteljima, mojim invalidima i predstavnicima obitelji poginulih hrvatskih branitelja. Nakon govora i gospodina Balena i gospodina Marušića, jednog i Marušića drugog i svih ovih filmova o tome što se zajedno učinilo, meni zaista gotovo da ponestaje inspiracije što izdvojiti u suradnji koja je tako razgranata između vlade i Brodsko-posavske županije u godinama koje su iza nas. Pa ću izdvojiti samo nekoliko bitnih točaka i dati jedan širi kontekst trenutka u kojem se nalazimo. Prvo, mislim da je ova suradnja koju smo uspostavili sa svim županijama u proteklih 7 godina dala sjajne rezultate. Ja se sjećam svog prvog susreta sa prvim kabinetom kad sam ih pitao da li svi ministri tada znaju sve župane. Odgovor je bio ne baš. Onda smo pitali župane da li znaju sve ministri, odgovor je bio isto ne baš. Sada, nakon 7 godina intenzivnih razgovora koje vodimo, ne samo da se svi dobro poznaju, ne samo da su sva vrata ministara otvorena svim županima, nego ja bih rekao da svi članice i članovi vlade znaju točno koji su projekti strateški bitni za svaki hrvatski kraj, za svaku hrvatsku županiju i za svaki pojedini grad. I zato je ta politika ravnomjernog regionalnog razvoja, možemo reći, utkana i prožeta u sve aktivnosti koje radimo zajedno u partnerstvu sa županijama, od fiskalne decentralizacije koja vidimo ovdje preko 80% povećala prihode u Brodsko-posavskoj županiji od 2017. na ovamo, pa do funkcionalne decentralizacije gdje smo dali više ovlasti županijama, spojivši urede državne uprave sa županijama, pa do partnerstva u izradi svih strateških dokumenata, od onih važnih strukturnih zakona koji su važni za nadležnost jedinica regionalne samouprave i naravno lokalne, pa do konkretnih projekata koji se financiraju i sufinanciraju što nacionalnim sredstvima, što europskim sredstvima, što ulaganjima javnih poduzeća kao i za proračunskih korisnika posebno. Sve su to zajedničke aktivnosti gdje taj sustavan dijalog u kojem evo ovdje sudjeluju i naši rektori, pozdravljam i rektora Dubeca i rektora Zavadića koji su stala na svim savjetima za Slavoniju, koja ima posebni okvir suradnje, možemo reći da smo stvorili temelje koji će se teško mijenjati. Teško će se mijenjati jer su koristi više nego očite. U cijelu Slavoniju, Baranju i Srijem uložen preko 2,5 milijarde eura do sada u novoj financijskoj perspektivi, u nacionalnom planu oporavka i odgovornosti su projekti za ovaj kraj. Već kad pogledamo vašu županiju, pa ova dva mosta, Svilaj i most kod Gradiške, govore o tome koliko gledamo na ovu županiju kao prometno čvorište, pa kad pritom dodamo luku u Slavonskom Brodu, kad vidimo ulaganje u željezničku infrastrukturu, u cestovnu infrastrukturu, onda je jasno da upravo ova županija predstavlja važnu arteriju prometnog i gospodarskog sustava Hrvatske. Međutim, ulaganja u poljoprivredu, ulaganja u malo i srednje poduzetništvo, u vodno komunalnu infrastrukturu, ulaganja u zdravstveni sustav, ulaganja u obrazovni sustav čine jednu cjelinu. I zato su ovi video prilozi pokazali na najplastičniji način što se učinilo kroz energetsku učinkovitost obrazovnog sustava, što su ulaganja ovdje u bolnice i zdravstvene ustanove i koliko je kvaliteta i usluga svih tih javnih institucija sada snažnija i veća.